Kadifa. Poznata po svojoj živopisnoj narandžastoj boji, Kadifa je cvijet rođen u Mediteranu. Prva zabilježena kultivacija Kadife počela je sa Astecima koji su vjerovali da ovaj sunčani cvijet ima magične moći. Španski osvajači donijeli su Kadifu u Španiju, odnijeli u manastir, uzgajali, njegovali i ona se odatle širila po cijeloj Europi, a zatim i po cijelom svijetu. Tokom istorije Kadifa se koristila kao za bojenje, zatim za kulinarske sposobnosti i kao lijek. Kadifa cvjeta od proljeća do jeseni, jedan je od najsloženijih jesenjih cvjetova. To je cvijet rođenih u oktobru, zove se oktobarski cvijet. Kadifa je Kadifa odbija insekte i štetočine, zatim njen miris suzbija širenje bakterija u zemljištu, činjeći zemljište hranjivim i zdravim za druge biljke. Može se raziti u raznim bojama, u žutoj boji, crvenoj boji, ali najpoznatija je u svojoj jakoj narandžastoj boji. Kadifa je cvijet koji predstavlja i simboliše kreativnost, strast, veselje, želju za uspjehom, za bogatstvom. Kažu da liječi očaj i tugu i kaže da je ovo cvijet koji simboliše uspomenu na preminulim. Tako da svi koji imate u svome dvorištu kadifu, znajte koliko ovaj cvijet je važan i bitan.